Nakon otkrivanja tajni irskog uspjeha mi ćemo otkriti tajnu rotarijanstva u Hrvatskoj. Dakle, rotarijanci postoje već 90 godina, organizirani na različite načine, koji cilj i kako se postaje saznaćemo od naših gostiju. S nama je profesor dr. Saša Marenjak, član uprave odbora distrikta Rotary 1913 Hrvatska. Dobro jutro. I iz Rotary kluba Zagreb, također. Zatim gospođa, odnosno doktorica Ružica Lasan-Trčić, predsjednica Rotary kluba Dugo Selo iz Long Villagea ili ti Dugog Sela. I gospodin Marijan Pistotnik, odvjetnik, predstavnik Rotary kluba Zagreb Centar. Dobro jutro. Gospodine Marenjak, vi ste tu krovna organizacija rotarijancima u Hrvatskoj. Distrikt 1913. Je, distrikt, evo, imam čast pozdraviti vas u ime našeg guvernera Darka Tipurića, koji je 8. guverner distrikta. Znači, distrikt je osnovan prije 8 godina. Sad će se neko pitati kako to da slavimo 90 godina rotarijanstva u Hrvatskoj. Ne, prije 8 godina ste se odcijepili. Tako je, da. Pa vratimo se malo u povijest. Rotary je pokrenut 1905. u Čikagu, kada je Paul Harris sa svojih nekoliko prijatelja osnovao prvi Rotary klub sa ciljem druženja i služenja. Znači, Rotary je međunarodno udruženje osoba iz stručnog i poslovnog života koji promiču visoka etička načela u svom stručnom i u privatnom životu i promiču dobru volju i razumijevanje u svijetu. Znači, rotarijanci u Hrvatskoj su ukupno danas ima 1504 rotarijanaca koji djeluju kroz 56 klubova i svake godine rade veliki broj aktivnosti i humanitarnih akcija. Kroz povijest, znači, prvi Rotary klub je osnovan 6.3.1929. To je Rotary klub Zagreb. I upravo ove godine, 6.3. imamo centralni događaj proslave i obilježavanja 90 godina rotarijanstva u Hrvatskoj. Od 1. srpnja 2011. djelujemo kao vlastiti distrikt. Interesantno je da smo mi jedna od najmanjih država u svijetu koji ima vlastiti distrikt. I ove godine smo ponosni po svim statistikama prepoznati kao najbolji europski distrikt. Niz akcija, od kojih je jedna od najpoznatijih Polio Plus. Evo, samo ove godine rotarijanci u Hrvatskoj su uplatili više cjepiva nego što smo upisali prvašića u prvi razred, znači preko 39.000. Djelujemo lokalno i globalno, evo, o našim akcijama i o manjim i o većim. Pa može nam neko iz klubova. Prijatelji. Tako je. Doktorica Lasan-Trčić, vi ste iz Dugog Sela, dakle Rotary klub Dugom Selu. Vidjeli smo malo prije kako ste obilježili 10 godina na našem videozidu otkrivanjem jedne ploče i mnogim drugim akcijama. Tako je. Bez obzira da li se radi o velikom klubu ili o manjem klubu, motivi koji vode rotarijanci su uvijek isti i ono što je bitno, bitno je služiti i bitno je druženje. Sigurno da u manjoj sredini gdje ste ograničeni na veći broj članova iz jednostavnog razloga što je sredina manja pa ih nema, vi djelujete sukladno uvjetima koji su u toj manjoj sredini. Tako da mi imamo brojne akcije koje nisu medijski popraćene, ali su izuzetno važne unutar naše zajednice, a jednako tako se onda priključujemo i akcijama drugih i većih klubova. I jučer ste otkrili ploču, kome je posvećena? Ploča je posvećena doktoru znanosti Jadranku Crniću. On dakako ima svoje mjesto u povijesti Hrvatske i trebalo bi poprilično vremena da se ukratko opišu njegove izuzetne aktivnosti. Ono jedino što bi ja rekla je to da smo bili sretni što smo imali prilike učiti od takvog erudita sa izuzetno visokim moralom i etikom. Za rotarijance on važan, bio je rotarijanac. On je bio rotarijanac, on je bio član Zagreba, Rotary kluba Zagreb, no međutim na njegovu inicijativu njegova kćerka koja je bila član RC Sesvete pokrenula je osnivanje rotarijanstva u Dugom Selu. Tako da smo onda upriličili otkrivanje ploče
na pročelju obiteljske kuće u kojoj je on veći dio života radio. Evo ga, gospodine Pistotnik, vidimo da ima ovdje i žena i muškaraca. Nisu svi klubovi miješani, neki jesu, neki nisu. Kakav je vaš klub Zagreb Centar? Mi smo kao Zagreb Centar osnovani 2000. kao prvi, kao treći u Zagrebu, 12. u Hrvatskoj i kao prvi mješoviti klub. Prvi mješoviti klub, Prvi koje mješoviti godine? klub 2000. I jer do onda su bili samo muški klubovi. Dakle, u našem klubu je nekih 35% je žena i to stalno kandidatkinje dolaze nove. Raste. Kako se uopće postaje? Koliko ima žena, gospođo, onda u Dugom Selu? Dugo Selo vidite da ima predsjednicu, makar je i RC Zagreb imao predsjednicu. Mi smo odnos negdje 50-50. Znači, Dugo Selo je puno bolje nego cijela Hrvatska, što se Pa tiče ne bih rekla rotarijanaca. da je puno bolje, nego smo mi kasnije osnovani, pa su onda već normativi bili nešto blaži i mijenjali su se stavovi po pitanju mješovitosti kluba. Ne znam jesu li mješoviti ili nisu, je li članica ili nije Rotary kluba, ali vesela i vedra uvijek jest, sa lijepom frizuricom, naša Ivana u Rijeci, koja će predstaviti Rotary klub, jedan od nekoliko u Rijeci. Dobro ti jutro. Dobro vam jutro, moramo se pohvaliti i da naši riječki rotarijanci nikada ne spavaju. Kad god je nekome pomoć potrebna, oni su tu i zaista su ovdje u svojoj lokalnoj sredini itekako poznati kao ljudi koji su spremni uvijek pomoći onima i tamo gdje je pomoć najpotrebnija. Jutro sam u društvu Vladimira Palačevskog, Gorana Palačevskog. Eto, rano mi je, doktore Palačevski, ja se sam pogriješila to da ste član Riječkog Rotary kluba, da ste jedan od ljudi koji zaista već kroz posljednjih puno godina pomažu tamo gdje je pomoć potrebna. Da, ja sam zamjenik predsjednika Rotary kluba Rijeka ovu godinu. Prošlu godinu sam bio predsjednik i prošlu godinu Rotary klub Rijeka obilježavao je 25 godina čartera, znači 25 godina osnivanja. Povodom te velike obljetnice, srebrne obljetnice, mi smo isto imali nekoliko akcija od kojih je nekoliko bilo posvećeno, odnosno usmjereno prema kliničkom bolničkom centru u Rijeci. Počeli smo negdje u 2. mjesecu sa foteljom za kemoterapiju, pa smo onda nastavili sa printerima, pisačima i završili sa akcijom Budi tu koja je bila u 12. mjesecu 2018. a sredstva su bila namijenjena za kliniku za pedijatriju. Lani smo također započeli i sa akcijom zbog koje se danas nalazimo, a to je kupnja strećera, odnosno kolica za prijevoz bolesnika, teže pokretnih bolesnika, ležećih bolesnika, a koja će biti, jesu sada već smještena na klinici za kardiologiju Riječkog KBC-a. Evo, mene zanima zapravo kako na neki način uvijek znate gdje i što je potrebno, da li osluškujete riječku javnost? Pa da bi znali što je potrebno, treba živjeti u zajednici, što je jedan od pravaca djelovanja rotarijanaca, Rotary Internationala. Naši članovi su istaknuti pojedinci u lokalnoj zajednici, onda normalno ukoliko živite u toj zajednici znate šta treba, osluškujete šta treba i djelujete kako na dnevnoj bazi, ali tako i po principu projekta. Neki projekti se spremaju godinu dana, neki se spremaju 3-4 godine, ali neki puta reagiramo i da tako kažemo danas do sutra mi ne spavamo i ovisno o tome, o našim mogućnostima udovoljavamo zahtjevima. Doktorica Koraljka Benko je također sa nama jutros ovdje. Koliko samo evo ja ću se ovako stati još malo između vas dvoje, koliko odjelu zapravo znači donacije. Znamo da baš situacija u zdravstvu i nije najsjajnija, tako zapravo sve dobro dođe. Točno. Dobro jutro. Htjela bi se zahvaliti od cijelog kardiološkog tima i od samog KBC-a Rijeka na ovakvoj lijepoj donaciji koji će nam definitivno koristiti u svakodnevnom radu. Tako da, evo, pozivam i druge, ako imaju volje i mogućnosti, da nam pomognu u bilo kakvim pojedinostima koje mogu. Hvala lijepo, doktorice. Eto, hvala lijepo još jedanput i našim riječkim rotarijancima. Obzirom da ih dobro poznajem, znam da ne spavaju i da ćemo uskoro od njih moći očekivati još neku vrijednu donaciju.
Hvala tebi i tvojim gostima i čestitke riječkim rotarijancima. Gospodine Pistotnik, evo nismo čuli kako se postaje rotarijancem. Dakle, treba biti muškarac kao prvo. Ne, dapače. Ja uvijek kažem, ako hoćeš obaviti posao, pošalji ženu. Dakle, svaki rotarijanac će prvo postati kandidat. Predložit će ga neki prijašnji rotarijanac i bit će mu mentor kroz 4 mjeseca i u mjeseca dolazi kad stažiranja u Rotary klubu, dolazi do izglasavanja hoće li biti primljen ili ne. Ako je primljen, postaje rotarijanac u tom klubu. Jer se kad dogodilo da netko nije primljen? Pa ja ne znam slučaj kod nas, ali prije toga prođe odbor za prijem članstva i tako. Tako da za druge klubove ne znam, ali kod nas nije. Vi ste u upravi distrikta cijeloga. Kakva je suradnja rotarijanaca iz Hrvatske sa drugim klubovima u svijetu i odnosno sa vrhom Rotary opće pokreta u svijetu? Suradnja je odlična, ali evo da pojasnim. Znači, Rotary distrikt 1913 je neprofitna udruga Rotary klubova, kroz koje rotarijanci u Hrvatskoj, kako i rotarijanci u svijetu djeluju, i ujedno i članovi Rotary International. Znači, kroz koje Rotary klubovi, Rotary distrikti, rotarijanci u cijelom svijetu djeluju. Znači, postoje pravila i statut, ali svaki klub sam određuje svoje aktivnosti, svoj plan rada za svaku godinu. Svake godine predsjednik i uprava imaju i određuju svoje aktivnosti. Tako, na primjer, svaki klub veliki broj akcija radi svake godine. Naš klub je, na primjer, ove godine napravio humanitarnu akciju Sigurni putem dalje u suradnji sa Rotary klubom Zagreb International, gdje smo sredstva prikupili za 2 humanitarne akcije, jednu za pomoć Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja u Gospiću i drugu za isto tako stipendije, štićenike, mlade osobe koje nakon 18 godina gube pravo biti u kući od Caritasa i pomažemo im znači, za daljnje školovanje i polazak u život. Zagreb centar, što ste vi napravili, koje akcije, samo ukratko? Pa mi imamo fond za, osnovali smo izvrsnih učenika i studenata slabijeg imovnog stanja. Do sada smo imali oko 220 stipendija smo podijelili u nekom iznosu od 2 milijuna kuna. Moramo reći da su to sve vlastita sredstva iz naših članarina i iz naših akcija. Nadalje imamo akciju koju provodimo, a to su mikrobitovi, to je naš član Nenad Bakić pokrenuo preko IRIMA zajedno sa nama, da bi mikrobitove uključili u gradske knjižnice, u škole, u razrede od 1. do 4. već razreda. To je, vjerojatno će narasti prema našim predviđanjima na jedan globalni proces koji će se održavati, jer to je de facto Hrvatska je druga u Europi zajedno sa Danskom smo zajedno u uvođenju tih mikrobitova u škole. A to je pokrenuo upravo Zagreb centar. Gospođo Trčić, vi ste iz kluba koji je u dugom, ali malom mjestu. Imate li vi neke velike akcije? Imate dovoljno članova da možete raditi? Ovako, ja inače sam sada i tu predstavljam puno malih klubova u Hrvatskoj. Dakako, bez obzira da li se radi o velikom ili o malom klubu, svaka akcija je izuzetno vrijedna. Sukladno okolišu, sukladno mogućnostima te male sredine, akcije su permanentne. Znači, ja ću reći, započeli smo prvo sa postavljanjem semafora kod osnovne škole. Iza toga su išle brojne akcije. Ali jednako tako se priključujemo i akcijama velikih klubova. Zadnje što je akcija RC Maksimir, koji prikuplja sredstva za nabavku endoskopskog stupa za pedijatrijsku kliniku na Rebru. Imali smo u studiju, su bili ljudi. Da, pa smo mi bili priključeni u smislu malo veće donacije za to prikupljanje. Znači surađujete s drugim klubovima? Surađujemo. I aktivni ste u lokalnoj zajednici tamo gdje živite i djelujete i dakle svi smo i javnosti upućena. Sretnu 90. obljetnicu koju ćete obilježiti 6. ožujka. Tako je, u Esplanadi je centralni događaj obilježavanja 90. godišnjice
rotarijanstva u Hrvatskoj pod pokroviteljstvom predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i stvarno smo veseli da sa niz aktivnosti i akcija ove godine možemo proslaviti taj jubilej. Hvala vam najljepše i Čestitke. čestitke. Nadamo se da ćemo se vidjeti i prije 100. obljetnice. Hvala. Hvala lijepa. Hvala lijepa.